Dobar vam dan. Vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. Dragi slušatelji, dobar vam dan. S nama je danas Framile Vlašić, s kojim ćemo razgovarati o ovogodišnjem festivalu duhovne glazbe Čapljina Fest. Pa Framile, hvaljen vam Isus i dobro nam došli. Navijeke, mir i dobro, lijep pozdrav vama i svim slušateljima vašeg radija. Evo za početak, kažite nam kakav ste program priredili za posjetitelje i tko će sve nastupati. Svake godine Čapljina Fest, evo ovo je po redu 19. ima nešto posebno drugačije i jednostavno pokušavamo ne biti šablonizirani, želimo uvijek inovacije određene uvoditi s obzirom na mjesto održavanja, s obzirom na repertoar, s obzirom na vrijeme održavanja. Tako da smo započimali nekada u 9. mjesecu na otvorenom, tako su prvi Čapljina Fest bili ispred crkve Svetog Franje u Čapljini, a onda smo pomicali termine, pa smo išli u kino Mogorjelo, u dvoranu prikladnu, onda smo išli u crkvu nekada, pa opet se vraćali u kino, dvoranu Mogorjelo, i ove godine 19. po redu Čapljina Fest, želja je bila da opet napravimo nešto novo i zajednički dogovor u razgovoru je bio da napravimo to u crkvi i da to bude ne tipičan klasični festival, nego da više bude ono što mu ime nosi, pjevamo pjesme da slavimo Boga. Evo, od početka je taj nekakav drugi naziv za Čapljina Fest ili motiv, light motiv našeg festivala, i ove godine na taj način želimo, dakle, uz izloženi sakramenat, izloženo presvet i oltarski sakramenat, skupa i pjesmom i sviranjem i porukom duhovnom, molitvom koja će biti između određenih blokova pjesama, na najljepši način i na najprikladnije mjesto, rekao bih, dati slavu Bogu. Evo i za kraj, imate li neku poruku za naše slušatelje, možda da ih pozovete da vam se pridruže? Naravno, u četvrtak sljedeći, 29. kada slavimo ujedno i blagdan svi sveti Franjovačkog reda, tu su i sveti Franjo, i sveti Ante, i sveti Leopold, sveti Nikola, sveta Klara, sveti mnogi brojni znani i neznani, iz naših mjesta želimo i tim doprinosom što su po uzoru na Svetog Franju činili, hvalimo i blagosiljamo Boga, hvalite i slavite Gospodina moga, i mi svi skupa zajednički u crkvi Svetog Franje u 19 sati u Čapljini dati hvalu i slavu Stvoritelju svom, ali ujedno pozivamo i pripremamo se za 20. Čapljina Fest, koji će, ako Bog da, i plan je naredne godine 2019. jubilarni biti na blagdan rane Svetog Franje, kojim ćemo otvoriti dane Svetog Franje u Čapljini, ali taj festival će biti opet na otvorenom, treba biti jedan spektakl i duhovni i zabavni. Framile, hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala vama i evo samo informacije, dakle ovaj festival je nastao u okrilju Franjevačke mladeži Frame Čapljina, koja sve godine prati ovo događanje i rekao vrhunac je uz ono nedjeljno i svakodnevno što imamo aktivnosti, tada napraviti jednu krunu i retrospektivu svih 20 Čapljina Festa. Framile, hvala vam još jednom na izdvojenom vremenu i na ovom razgovoru. Hvala vama i lijep pozdrav, mir vam i dobro. Dragi slušatelji, s nama je danas bio Framile Vlašić, s kojim smo razgovarali o ovogodišnjem festivalu duhovne glazbe Čapljina Fest. U nastavku nam slijedi kratak reklamni blok, nakon kojeg ide najbolja domaća glazba.